Evo, najprije da vam se zahvalim u ime naše izdavačke kuće Kroatika i našeg tjednika Hrvatskog glasnika na povelji Republike Hrvatske koju ste nam dodijelili 12. studenoga prošle godine za očuvanje hrvatske kulture, baština, jezika i identiteta Hrvata u Mađarskoj. Nema na čemu. Siguran sam da je bilo s razlogom. Nadamo se da je tako i da ćemo i dalje nastaviti na tom putu. Evo, predsjedniče Milanoviću, dvodnevno ste službenom posjetu Mađarskoj i za vas je sastanak s vašom kolegicom Katalin Novak. Koje su bile teme vaših razgovora? Pa to je danas bilo na tiskovnoj konferenciji. Dakle, nismo razgovarali o INI, INA MOL. O tome nismo razgovarali, nismo baš nešto ni nadležni za to. A i prošlo je puno vremena. A o svemu drugom smo razgovarali, o odnosima dviju država, statusu manjina. Tu stvari stoje manje više vrlo dobro. Mađarska je susjedna država, dakle Mađarska nije susjed kao negdje kad imaš kuću ili stan, pa onda ako ti dojadi, prodaš i odaš. Tu smo zajedno 1000 godina i bit ćemo i dalje zajedno. U Europi, ali bili smo u Europi ranije, dakle sad je Hrvatska ušla i u Schengen, pa više nema granica. To je osvježenje, svakako, jer mađarska granica se uvijek prelazila uz kontrolu. Slovenska, recimo, zadnjih 500 godina ili više nije, pa onda ovih 30 godina bila kontrola. Ja pamtim moje djetinjstvo i mladost kad nije bilo granice. Ne samo u Jugoslaviji, nego ni u Austriji, Austro-Ugarskoj i tako. Eto, o tome smo, dakle, razgovarali, o dobrim temama, o međunarodnoj situaciji, krizi, ratu u Ukrajini, ruskoj invaziji. Zaključili ste da vam je potrebna jedna snažna Europa. I Mađarskoj i Hrvatskoj. Pa da, ali Europa u kojoj se poštuje identitet i suverenitet malih država. Svih država, ako ćemo tako, ne, ali malih država. To nije nikakav stav koji se može staviti u rubriku lijevo ili desno u političkom spektru, nego naprosto samopoštovanje. Dakle, mi i u Hrvatskoj i u Mađarskoj, kao i druge države, imamo demokratski izabranu vlast. Ova vlast u Mađarskoj je odabir mađarskih ljudi u trećem ili četvrtom pokušaju je ista. To treba poštivati. Dakle, neki birokrati iz Brisela koje niko nije birao ne mogu po nečijem nalogu, barem po meni, ne bi smjeli uvoditi sankcije i na ovakav način ucjenjivati Mađarsku kao što rade. To ne govorim s pozicije ideologije, jer ja sam, moje porijeklo je ljevica, dakle, ja nisam Orban i ja i Fides se razlikujemo. Ali to je jedan segment priče. Ali ovaj segment o kojem ja govorim je puno veći od političkih stranaka. To je mađarska država, kao i hrvatska država. Koji su to ipak zajednički, ono što je, kako ste rekli, učeni smo jedne na druge, koji su to zajednički geostrateški i politički interesi u Evropi i Mađarskoj i Hrvatskoj? O geostrategiji države, veličine Hrvatske i Mađarske ne mogu govoriti. U Europi je možda jedino Njemačka velika da o tome govori. Geostrategiju se mogu baviti Amerikanci, Rusi i Kinezi. Još poneko u nekoj situaciji. Ali što se tiče naših odnosa, stabilnost, predvidivost, dakle da znamo koje su nam koordinate definirane. Dakle, da imamo granicu, da manjine koje žive s ove i s one strane granice, Hrvatske i Mađarske, imaju prava i da se osjećaju komforno i ugodno. I kao građani Mađarske, da su joj lojalni i kao Hrvati porijeklom. I obrnuto vrijedi za Mađare u Hrvatskoj, kojih ima nekoliko desetaka tisuća najviše, ali to je vidljiva i prepoznatljiva zajednica. Dakle, nije nešto što će nestati, neće nikad nestati. Moramo tu biti uzajamni. Obratili ste se danas ovdje u veleposlanstvu predstavnicima Hrvata u Mađarskoj. Naglasili ste kako su veze dviju zemalja, odnosno i vrlo dobri, i kako zapravo i oni imaju ulogu u tim vezama i zadatke. Imaju. Imaju, ali to sam rekao puno puta. Mađarska je prema Hrvatskoj imala jedan vrlo afirmativan, pozitivan stav kad je bilo najteže. Dakle, 90-ih, početkom 90-ih, kad je Hrvatska bila u ratu, napadnuta, okupirana u velikoj mjeri, pod embargom na uvoz oružja, dakle, nismo mogli dobiti poklon, mogli smo kupiti na crno i to platiti trostruko, to smo i radili.
I tu je bilo vrlo malo zemalja koje su nam baš pomagale. Ja to govorim iz iskustva diplomata, ne nekoga ko je nabavljao oružje, time se nisam bavio. Mađari su bili dobronamjerni, rado bi podijelili informaciju, drugi ne. To je nešto s čim ja živim, dakle, i to određuje moju generaciju. Dakle, u teškim trenucima oni su bili korektni. Kako ocjenjujete situaciju Hrvata u Mađarskoj i što je uloga nacionalne manjine u odnosima dviju zemalja? A to se obično kaže kao most, ne? Vidim kao ulogu dobronamjernih i zadovoljnih ljudi koji su zadovoljni svojim statusom ovdje i u Hrvatskoj i koji mirno i pristojno žive, ništa više od toga, jer na kraju će uvijek centralna politika diktirati. Dođe netko tko je pun mržnje i zlonamjeran na vlast, 100 godina dobrih namjera i zdrave politike propadne. Dakle, što jedan pametan radi 100 godina, budala upropasti u 100 sekundi, to je to. Tako je. Sutra ćete posjetiti Hošik, ovdje u Budimpešti, jednu od naših najznačajnijih odgojno-obrazovnih ustanova. Kako sam tu 2 dana i kako sutra idem u Vesprem na otvaranje godine grada Europske predstavnice kulture, koju će Vesprem imati kao što je imala naša Rijeka, onda smo vidjeli da imamo prije podne, dakle, vremena i škola je bila jedini izbor. I to je škola za koju nisam ni znao da tako radimo 200 učenika. Dakle, prava škola, to nije ono nedjeljna škola u kojoj djeca odu jednom tjednu ako stignu. Nakon mise ili nakon utakmice, ne. Nego je prava škola. Super. Tako da me to raduje. Hvala vam. Spomenuli ste Vesprem. Da. Znate da se za Vesprem veže jedno veliko hrvatsko ime, naš polihistor Faust Vrančić. Tako je. Hoćete sutra možda u svom svečanom govoru sjetiti se upravo Fausta Vrančića u Vesprem? Da, naravno. Faust Vrančić je polihistor, polimat, genijalac, kažu Leonardo da Vinci. Nije to, dakle, nije to baš isto, ali njegov doprinos onoj tehničkoj i humanističkoj kulturi i baštini je ogroman. Jezik, riječnici, da, čudo čovjek. Evo, možda na kraju jednu poruku za Hrvate u Mađarskoj. Dakle, poruka je kao svakoj hrvatskoj dijaspori. To nije emigracija jer oni su ovdje već stoljećima. Budite lojalni mađarski građani i znajte odakle ste porijeklom. Da biste ostali lojalni mađarski građani. To je sve. Hvala. Hvala.